però se voi siete lì in buon diciamo se il comune occuparsi crkva nije imuna
od te opasnosti. Mi članovi crkve neprestano smo pozvani svjedočiti za Božje kraljevstvo na ovome svijetu. A to Božje kraljevstvo nije imati i vladati, nego služiti. Ljubav koja je spremna služiti osvaja čovjeka, ali ga uvijek ostavlja slobodnim. To je bit Kristova evanđelja. Demokracija koju ponekad ne znamo cijeniti ili je znamo krivo tumačiti, pretpostavlja pluralizam mišljenja i različitost političkih stranaka, ali njihova različitost ne smije biti nadahnuta mržnjom, jer jedino ljubav prihvaća različitost i slobodu drugoga. A čovjek se uvijek poistovjećuje s onim što ljubi. Ako ljubiš novac kao vrhovnu vrednotu, tada ćeš postati hladan i bez srca. Komunizam se nije slučajno pojavio na pozornici ljudske povijesti. Bog se služi i našim zabludama i grijesima kako bi ostvario svoje planove. Sve to može biti znak vremena i za crkvu. Sveti Papa Ivan Pavao II. Pozvao nas je da našu crkvu ispunimo mirisom istinske slobode i ljubavi. Crkva je naše branitelje stalno poticala da budu hrabri, da uvijek sačuvaju svoje dostojanstvo, da na mržnju ne odgovaraju mržnjom, da na zločin ne odgovaraju zločinom. Crkva je opet nakon rata naglašavala da ne smijemo odreći mentalitetu potrošačkog društva kada mnogi nastoje što je moguće lakše, više imati. Od nas vjernika se traži da moralne, duhovne vrednote stavimo ispred materijalnih. To nije lako, ali ima u našem narodu uvijek onih koji su u izgradnji ljepše i bolje domovine spremni na žrtvu koju traži domoljublje. Bog kojemu vjerujemo i zbog kojega smo se ovdje okupili, piše povijest cijeloga svijeta, a ne samo silnici ovoga svijeta. Kao što je Bog pisao povijest židovskog naroda, tako piše i povijest našega hrvatskog naroda. Toga moramo biti svjesni. Zato i ne smijemo previše tugovati i biti pogođeni nekim nepravdama, padovima, postupcima, grijesima onih koji bi trebali biti sluge braći, a ne vladari. Molimo danas Gospodina za naše poginule branitelje i molimo one svete branitelje koji su se borili za kršćanstvo i slobodu zlatnu, da nas ohrabre, da rasvetre naš duh, kako bismo zaista postali radosni, sveti vjernici koji su uvijek spremni oprostiti i uvijek započeti iznova. Prava, djelotvorna vjera i ljubav prema svima, Bogu, crkvi, domovini i svakom čovjeku koju nam udi Krist, neka nas prati kroz naš život. Amen. I kako bi njihova prolivena krv bila sjeme ljubavi za mir, praštanje i nove međuljudske odnose.
i recimo zajedno: mir nam svoj podaj, Gospodine. Mir nam svoj podaj, Gospodine. Pogledaj na naše hrvatske narod, koji dijeli nam snagu na tom svijetu, da istinski prihvaćamo evanđelje, nego dijeli nas srca da nasljeđujemo put tvoje ljubavi. Molimo te. Mir nam svoj podaj, Gospodine.
Pokoj vječni, dar njima, Gospodine.